Bjelica, Bjelica, Tomer Paza Nikolića, evo i Pojeni pod košem. Dobro vas. Bjelica. Filipović, Bjelica. I dalje Bjelica. Nema koša. Vasić. Nije pogodio prvi put. Drugi je dao, Dušan Filipović. Njegov šesti poen. Đonić ima istu brojku. Još slobodni bacanje. Opet pogađa. 20-12. To je to. Ekipa Limon Cereksa zna gdje im je mjesto i kako će se završiti ovaj prvi polufinalni meč. Pirot je u finalu. Pirot je savladao Limon Cereks. Težak meč zaista. 21-12. Nije